šta za tebe kao fučaka znači vratiti se na ove terene i vidjeti Alađu kao neka obnovljena, nego kao novo? Sam današnji dolazak onaj, na ovo otvorenje moje Alađe, a kao je moja, i jest moja. Znači, srce mi je puno, naravno. Ja sjećam stare Alađe, znači one koja je bila i evo, hvala Allahu, uspjeli smo da je ponovo podignemo zajedno sa našim prijateljima i sve tako. I hvala Allahu, ićemo na tome da se što više vratimo, znači ovdje i odakle smo ponikli. Znači, ovo je jedan vjetar u leđa nama, fočacima pogotovo. I ja sam danas radostan, veoma radostan sam i što meni je drago što sam u svom pored svoje Drine, pored svom mjestu, evo odavde od nedavno gdje mi je kuća bila. Ali ako Bog da, vraćamo se mi, fočaci, hoću.